Inovativne smart city ideje 36 sati u komadu bez pavanja razvijalo je 29 natjecatelja raspoređenih u šest timova. Od kojih je prvo mjesto osvojio Citizen Card, to je aplikacija odnosno servis za popuste i korištenje raznih gradskih usluga. Na drugom mjestu nam je Smart Tours, to je ekipa koja je napravila turistički štab, odnosno štab za turističke vodiče koji bi njima omogućio da lakše obavljaju svoj posao odnosno da izbjegavaju gužve u gradu i e, zadnja ekipa odnosno na trećem mjestu je e, ekipa koja je napravila e, pametnog uspornika ležećeg policajca kako je hakaton mjesto zdrave konkurencije i kolegijalnosti, vrlo brzo su saznali i sami pobjednici. Kad smo došli na sami event, zapravo nismo imali neku svoju ideju koju smo potpuno se razgradili. Nekoliko ih se vrtilo kroz par dana ranije, nego od mentora smo na kraju saznali za jednu inicijativu Europske unije, u sklopu koje je grad Dubrovnik jedan od šest pilot gradiva. I ta inicijativa bi kao pokušava potaknuti optimizaciju infrastrukture grada na takav način da se uklone problemi i da se poveća korištenje, efikas, efikasnije korištenje. Team 5 osmislio je platformu za prikupljanje informacija koja uključuje web aplikaciju, mobilnu aplikaciju te karticu čiju bi ulogu lako mogao preuzeti Libertasov pokaz. Amo reći osoba ode jedan dan vanka, ode, ode u nekim gradski bus i skenira tu karticu koju smo mi osmislili. I onda ta osoba ima u svim svojim podacima da je na to vrijeme u toj lokaciji ušla na taj bus. I sad, kroz, kroz dan, dva, nije bitno, ne mora odmah, može osoba doći na stranicu ili na mobilnu aplikaciju i komentirati. Ovisno o tome koliko on informacija želi davati gradu, naša aplikacija ga prati i za sve što on radi prilikom, infrastrukture, prilikom korištenja infrastrukture za svaku interakciju, on dobija neki određeni broj bodova i te bodove na kraju može koristiti za kupnju nekih popusta, na primjer, kao kod partnera grada ili za ulaznicu u kino ili popust u gradskom prijevozu ili slično. Nastavak razvoja ovog projekta uključio bi i stvaranje metoda i tehnoloških rješenja za kreiranje prilagodljivih istraživačkih kampanja. Mislili smo razviti sustav da se pomoću QR koda skenira, znači dobijemo neki kod i pomoću QR koda, zato što ne može se svugdje koristiti kartica, tipa kod volonterskih događanja, tipa dar, daruješ krv i ti ne možeš skenirati karticu, nego treba neki dodatan način za to. Tako smo mislili projedati neke QR kodove, tipa skeniraš QR kod, isto tako dobiješ podatke na stranici pobjednički, ali i ostali projekti na raspolaganju su budućoj gradskoj upravi koja će odlučiti hoće li putem dure nastaviti ulagati u njih.